kad pričali o sebi. Puno, puno lijepih riječi i moramo u stvari još jednom večeras pozvati predsjednicu udruge, Aleksandru Kovarić, da nam i objavi i objasni, zapravo objašnjeno je sve, ali da kaže tko je to iza ove nagrade. Dakle, upravo tako, objašnjeno je sve, ja neću čitati obrazloženje žirija, nema nikakve potrebe za time. Čestitam Mireli Španjol Marković na nagradu. Svima onima koji su sudjelovali njegovom rastu, razvoju, mamama, tatama, muževima, djeci, psu, svima susjedima koji su klijentima, naravno i suradnicima koji su sudjelovali u ovom uspjehu. Ali, i to piše sve na 147. strani knjige jedne o retorici, ali izbjeći ću to ovaj puta, jer vas želim obavijestiti da sam zadnju ovako važnu nagradu za mene, ovako nešto bitno što je meni, dobila prije 35 godina za najodličan uspjeh i primjerno ulaganje i dobila sam put na slet ročnog druga Tita u Beogradu. I ja smatram da ja zapravo ovu nagradu zaslužujem. Dali podršku u ovoj dvorani, vidim jako puno ljudi koji su me slijedili na tom mom putu pokušaja, pogrešaka, svega onoga što sam činila da bih slijedila svoju misiju, a to je podići kvalitetu osviještenosti i kulturi komuniciranja u Hrvatskoj, pa i u regiji. Puno je takvih ovdje, neki od vas su dobili već svoje nagrade, slične ovima, neki će još dobiti ili ovakve ili neke druge nagrade za svoj rad. A ja sada mogu samo reći da hvala vam puno na svemu ovome i da ja s ovim noćas spavam, a ti, Zorane, snalazi se kako znaš, osim ako nisi za ala troa kombinaciju.